Iako uzgoj nije karakterističan za naše područje, gotovo je pa i nemoguć, kažu neki stručnjaci, korejske banane su dokaz da se čuda ipak dešavaju. Sadnice banana na ovom području održale su se u proteklih 6 godina. Porodica Čajvanović je jednu nabavila u Sloveniji i tako je priča o bananama i počela. Ja imam običaj u zadnje vrijeme reći u Koreju više šljive nisu u modi. Sad hoćemo da sadimo banane. Evo, iz priloženog možemo vidjeti da je uspjelo. Smokve u Koreji uspijevaju godinama unazad, a mediteranska klima izgleda odgovara i egzotičnim vrstama voća. Mahirovi roditelji prvobitno nisu znali da je riječ o bananama, zasadili su biljku koja je imala izuzetno lijep cvijet. To je bilo izuzetno lijepo, ukrasno drvo. I onda smo malo surfajući po internetu vidjeli u suštini da je to isto ono stablo banane koje tamo negdje raste i daje plodove. Budući da je u proteklom periodu oko jednog stabla banane naraslo još 6, namjera će Ivanovića je urediti prostor za uzgoj banana. Vjerovatno da ima sunca malo više da bi više plodova bilo, da bi plodovi bili bolji i veći i da bi vjerovatno mogli prispjeti za ono pravo branje. U Ministarstvu poljoprivrede i Poljoprivrednom zavodu nismo mogli naći adekvatnog sagovornika od kojeg bi dobili informaciju više vezanu za rod banane na našem području, budući da se, kako nam je rečeno, rasti uzgoj ove biljke ne izučava. S druge strane, profesor sa Tehnološkog fakulteta objašnjava da je rod banane u našim krajevima gotovo nemoguć. Isto kad mi odemo sa jabukom i posadimo je recimo u tropskim krajima, ona naraste čak jabuka recimo do 50 metara visine, ali ne može da rađa. Tako da je kuriozitet ako postoji ikakva mogućnost da banana rodi na ovim našim prostorima. Vrijeme će pokazati hoće li se banane u Koreji uspjeti održati i hoće li ovaj kraj poznat po voćarstvu postati još poznatiji po uzgoju i plasmanu ovog tropskog voća.